Bivši učenici Franjevačke klasične gimnazije visoko obilježili su 50 godina mature, trodnevni susret i predivna druženja 13 od 26 maturanata koje je pohađalo Franjevačku klasičnu gimnaziju visoku u periodu od 1970. do 74. godine. Sa oduševljenjem slušam njihova sjećanja koja su i nakon 50 godina tako svježa. Zahvalan sam im na tom daru njihovoga dolaska ovdje jer nam to puno uistinu znači. Nama koji danas ovdje radimo u ovoj instituciji, to je ohrabrenje da nastavimo raditi, da odgajamo i dalje takve generacije kao što je i ova predivna generacija koja se evo sjeća svoje škole, ja bih rekao svoje majke i nakon 50 godina nisu nas zaboravili. Na tome smo im veoma zahvalni, to je ujedno nama ohrabrenje i poticaj da nastavimo i dalje raditi, okupljati nove generacije. Ovih dana je upravo upis u novu školsku godinu, tako da se još jednom obraćamo svim roditeljima, na poseban način učenicima koji završavaju ove godine osnovnu školu, 9. razred, da nam se pridruže, da postanu dio ove jedne predivne priče, da postanu članovi ove institucije koja, evo kao što vidimo, ima svoju veoma veliku i bogatu prošlost, svoju povijest, da doživi našu sadašnjost koja, evo, za koju se trudimo također da bude veoma lijepa, da bude korisna mladim ljudima danas, ali zahvaljujući upravo toj prošlosti i sadašnjosti možemo evo, nekako gledati i očekivati svjetlu budućnost koja će objediniti sve ovo što smo do sada radili, tako da ogromna hvala svima onima koji su bili, onima koji danas jesu ovdje i onima koji nam se pridruže u budućnosti kao članovi naše škole. Vinko Hrkač, predsjednik udruge đaka Franjevačke klasične gimnazije Visoko iz Zagreba, predstavio je ukratko rad udruge kroz stalnu misiju otkrivanja Bosne i Bosne, Srebrene i Hercegovine i dodao: mi smo danas došli tu da se zahvalimo Bogu da smo dobili život, roditeljima da su nas odgojili, da su nas uputili, čak župnicima koji su nas poučili da nas pošalju u jednu gimnaziju. Teška su to bila posljeratna vremena, nisu bila vremena kod danas slobode. Trebalo je imati hrabrosti, otići u neko sjemenište bez zdravstvenog osiguranja, bez ikakvih prava, i kad završiš gimnaziju, pom pameti, ali nemaš potvrde da si završio isto, kaže osmogodišnja škola. I to je danas, prošli smo put, patnju, muku, znanje, ali to znanje smo pohranili u sebe, to je danas dio našeg sjećanja, to je dio naših stavova, to je dio našeg identiteta i naravno kad se vratimo nakon 50 godina ovdje i kad se prepoznamo, mi prepoznamo taj visočki duh, taj franjevački duh, taj duh koji ovaj grad, možemo ga nazvati svojevrsni Jeruzalem, bio sam i u medresi gore pa vidim da je i islamska tu vjerska obuka i odgoj jak. Podsjetilo me na one godine kad sam ja tu došao, to je sve bilo puno đaka, puno smještaraca i danas mi ovdje smo se došli napojiti tim izvorištem, tom snagom i oduprijeti se tom zlu koje nas je odavde iščupalo, pa evo barem u duši nosimo to sjećanje, a nema čovjeka identiteta bez sjećanja. Pa i zaborav je dio pamćenja, što reče naš jedan profesor Šarčević. I eto, zato smo danas zajedništvu sretni u prijateljstvu, jer mudrost proizlazi iz bogobojaznosti, a mudrost rađa prijateljstvom i zajedništvom. I ono je neprolazno. Da pače, ono sve jače je bukti u nama, što starimo, što odlazimo, što vrijednosti jačaju, što shvaćamo da sve što nije bilo protkano vrijednostima nije vrijedilo ništa. Evo, to je ipak neka životno iskustvo i mudrost. Učenici su bili prepuni sjećanja. Stanko Komšo, evo vidite, Komšo znači komšija, ali stvarno sam komšija iz susjedne općine iz Kaknja. Najmlađi sam član ove generacije. Ne znam, završio sam nakon studij, ovdje 4 godine, završio sam studij prava u Sarajevu. Živio i radio u Kaknju, u Rudniku, do ovog nesretnog rata. Nakon toga sam, poslije rata živim u Zagrebu. Što se tiče ove školovanja ovdje, jako zahvalan period, jako dobra gimnazija, mislim to vjerojatno znate vi ovdje kao lokalci. To je bila klasična gimnazija, ja mislim tada jedina u BiH. Stečeno jako dobro znanje koje nam je stvarno pomoglo i u studiju i u radu i evo vidi se i dan danas kroz održavanje svih ovih mogućih kontakata
Neke stvari možda su mogle biti bolje, neke ne, ali jako, jako zahvalan za ovaj period koji sam proveo ovdje. Ja sam Fragojko Zovko, dolazim iz Hercegovine, ovdje sam dakle isto bio od 1970. do 1974. u ovoj gimnaziji, poslije sam otišao, studirao sam u Njemačkoj dalje, kasnije sam bio u Austriji, Švicarskoj i jednu godinu isto u Americi, jer sam završio još studij pedagoške psihologije i povijesti i da nije rata, vjerojatno bi bio jedan od profesora ovdje, ali sam uvijek ostao u kontaktu, osobito sa Bosnom i Hercegovinom, jer u Švicarskoj sam zadnjih 25 godina i tamo je 80% našega svijeta baš iz Bosne i Hercegovine. Tako da sam ja godinama dolazio svake godine i posjećivao, bio sam i u Fojnici, Kreševu, Gučoj Gori, Plehanu, Tolisi u Hercegovini, Mostar, Konjic i Duvno, a onda i u Hrvatskoj, i u Vukovaru, Udbini, Gospiću i tako dalje, jer sam htio baš ljeti, ljudi kad idu na godišnji odmor, ponesemo uvijek jedan karitativni dar, ali smo se tradicionalno uvijek zadnje nedjelje u sedmom mjesecu, ja bi pozvao ljude, uvijek nam bi došlo stotinjak i tako da bi donijeli jedan dar, ali i posjetili, jer ja sam uvijek ljude pitao što i kako radite i zato sam im baš govorio, evo, lijepo je, tada prije 50 godina 26 nas je bilo studenata, od toga je danas bilo 13, nažalost devetorica su umrla, četvorica iz zdravstvenih razloga nisu mogla doći, a od tih nas je svećenika samo 5, a ostali su naravno završili druge studije, jer tada se ova gimnazija u tom nije priznavala, pa su ljudi iza svega toga morali još jedan drugi studij raditi. Ali ja kad pričam ljudima o tom vremenu, mi smo ovdje dakle ustajali u 5 sati i nakon molitve i mise od 6 do 7:30 smo učili ujutru, od 8 do 13 bila je škola, u 13 ručak, od 1:30 do 14:15 sport, i ako je kiša bila morali smo šetati, od 14:15 do 16:00 učenje, od 16:00 do 17:00 opet sport, od 17:00 do 19:00 učenje, 19:00 večera, već 20:00 smo išli u krevet. Naravno da smo šetnje pravili 3 puta, kroz tjedan smo išli, tako poznajemo čitavova brda, Visočicu, ja sam bio na Visočici sigurno da 4 godine, najviše od 50 puta, onda mi je kasnije drago bilo kad su Visočicu spomenuli sa piramidama. Premda mi je malo to komično bilo, ali se sjećam, tada smo se čudili kako Visočica upravo izgleda kao egipatska piramida. I tako da mi je drago uvijek doći, korijene te vidjeti i baš sam ponosan kad vidim ovdje da se ovaj prostor ponovo vratio i da imamo djecu ovdje i račite druge vjeroispovjede, račite nacionalnosti, da se ovdje stvara stvarno jedna lijepa atmosfera i da djeca ne samo da uče klasične jezike, nego i da su sposobna kasnije za život. Prelijepo druženje upotpunio je i njihov profesor fra Petar Perica Vidić uz evociranje anegdota iz davnih školskih dana.